Morate pa budi prijatni neprijatni. A od 12, a idete pa mi ne čuje. Kada će biti? Izvolite, gospod Mile. Čerezve vesele, ne? Pa ja mislim da nije nekoga što je Živi li gospodin Sansin? Imate li neku izjavu za Hrvatsku televiziju? Živela Hrvatska. Hvala lijepa. Doktore. Reci par riječi. Doktore. Pa imaš samo dve riječi, za i protiv. Nažalost, više ne još par riječi. Jako mi je žao, doktore. Sva Hrvatska danas plaža prijatni. Čekaj, ja sam znal kapetan, ali nisam zapovjednik. Zapovjednik, ja se izvinjavam. Bivši zapovjednik Vile Velebite. Ja. I ča ćeš da ti rečem? Samo izvolite. Niš mi nije draže nego kad sam te včera vidjel da si došao na koleto da zbora doma. Drugo, On je već TV svijet. Kako se osjećate, kapetane, ko penzioner? ovako, lipo, zbudim se na 6 podi vavik, onda ustanovim da se ne moram stati, rečem Bog, Bogo. Bravo. Imate li, kapetane, neku izjavu povodom naše političke situacije u zemlji? Još ti. Ja sam apolitičan. Hvala lijepa. Direktor je zaposlen svojih prijatelja na Slavi. Hvala vam lijepo. Slušajte me, pa budem prije, molim vas. Drug pedagog. Svi su zaposleni, zauzeti. Prvo je najdemi jednu čašu, molite ko Boga. Da vidimo malo što govori drug direktor. Ovo je napisan po platnu. Nam je tu. Prvo je hvala ti lijepo, prvo je. Sebo se sješ ovaj više. Evo, barba dolazi. Ovo je direktor Pomorskog školskog centra u Bakru. Ravnatelj. Pomorske škole, da. A pomorske škole, ja se izvinjavam. Nije direktor, nego je ravnatelj. Ja, i to je isto. I po novom ravnatelj. Sad bi vas zamolio po novom sistemu, ovaj gospodin sa naočalama, je li on sada tehnički direktor ili ima neki novi naziv? Pomoćnik ravnatelja su rekli tako. A pomoćnik ravnatelja, evo ovaj je pomoćnik ravnatelja. Valje mu je plaća krešira. Odi malo. Imate zato veću plaću ili manju pomoćnika? Pomoćnik uvijek ima manju od ravnatelja, to je tako jasno. Manju od ravnatelja. Hvala Bogu, to je normalno. Znači vi ste sam po ovoj nove zadovoljan s plaćom, kad se do ravnatelja. Više nego zadovoljan. A da ne dobite niš. Ovo su inače pomorske vlasti. To pomorske vlasti su najvažnije. Odi. Ja bih vas molio da se predstavite gospodin Jeržić. Kapetan Jeržić Željko, izvinjavam se. I gospodin Jure iz Bakra. Jure iz Bakra. Hvala lijepa. A novi zapovjednik. Najprije treba staviti prisutan.
Možda on nije političar, možda će on čariti. Molim vas, dajte jednu malu izjavu za Hrvatsku televiziju. Kako se vi osjećate ko zapovjednik, novi zapovjednik školskog broda Vila Velebita? U ovom momentu se dobro osjećam, a nadam se da će se i kasnije osjećati dobro. Vaši budući planovi? Navigat, čim više delat, brod urediti čim bolje i tako dalje. Hvala vam lijepa, kapetane.